Doći će dan kada od tvog imena neće ostati ništa više od odjeka glasa koji je ovuda prošao, a zatim iščezao. Kuća koju si cijeli život gradio pripast će drugim ljudima. Fotografije u kojima si nekada gledao čitav svoj život postaće izblijedjeli listovi u ladici koju niko ne otvara. Niko neće znati koliko si noći probdio, koliko si patio, niti koliko si se puta slomio pokušavajući svima udovoljiti. Tvoje rasprave ostaće bez svjedoka, tvoje pobjede bez publike, a tvoje tuge bez traga. Čak će i tvoje lice iščeznuti iz pamćenja ljudi kao što kamen polako nestaje pod kapima vode. Sve je prolazno, zato ne pridaji preveliku važnost onome što će i onako proći. Više brini o vječnosti koja te čeka i pripremi za nju ono što nikada neće proći.